Gotovo kad govorimo u kontekstu odnosa politika Hrvatski olimpijski odbor. Pa ja moram reći da, nažalost, zadnje 3,5 godine ona nije na najvišoj razini. Srećom, u posljednjih godinu dana bilo je osoba u liku ili u vidu ministra, prije svega mislim na gospodina Mornara, danas na gospodina Šustera, gospodina Mamića u ministarstvu. Dakle, ljudi koji su zaista spremni na dijalog, koji hoće saslušati probleme i riješiti ga. Ako tome pridodamo i izuzetno pozitivan stav gospodina Marića, ministra financija, na dobrom smo putu da riješimo ili rješavamo probleme. Vi morate znati da projekt Olimpijskih igara Rio nije krenuo prije mjesec dana ili nekoliko mjeseci. Naravno. Da je projekt Rio je usvojen na sjednici Skupštine 2012. godine u prosincu i mi ga tom dinamikom, kao što je projekt zamišljen, i ostvarujemo. Ono što treba reći čisto radi informacije našim i vašim gledateljima je da Rio očito po broju sudionika neće biti na tragu Pekinga, gdje smo imali 101 sportaša koji je nastupio, odnosno Londona 107. Ovog trenutka imamo 67 evidentnih olimpijskih kandidata. Nekolici... Koliko će biti manje u prosjeku? Pa ako velim, računamo 107 koliko je bilo u Londonu, znači to je 40-ak manje. U ovoj situaciji od 67 evidentnih ovog trenutka naša delegacija bi bila negdje oko 120 ljudi. Ali ostanimo samo još sekundu, gledamo ove prekrasne kadrove sportskih borilišta koja će se će biti aktualna u kolovozu. Jeste li i koliko je na neki način vas osobno to pogodilo kao stručnjaka koji već dugi niz godina obnaša ovu zahtjevnu dužnost, svi oni napadi prethodnih članova ministarstva znanosti, obrazovanja i športa, prethodnih ministara i tako dalje, bilo je ataka i na vas osobno, ne samo na Hrvatski olimpijski odbor. I jedno pitanje koje je ovako čisto naši gledatelji, mi smo pomalo nepatvorena emisija, pa ćemo ići onako prijateljski. Jeste li sigurni u olimpijskom odboru da ste sve radili kako treba? Apsolutno. Dakle, ja sam rekao i kada smo imali, ajde rekao bih, neke sukobe na razini Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta od gospodina Jovanovića pa novomo, ja kao odgovorna osoba, preoperativac krovne udruge koja se zove Hrvatski olimpijski odbor, ako bilo koja institucija Republike Hrvatske ustanovi, utvrdi, vidi, dokaže da sam napravio bilo koje nedjelo u bilo kojem segmentu, dakle krivičnog, moralnog, etičkog ili drugog područja, da ne da sam spreman, nego moram odgovarati. Vi znate da smo mi unatrag 3,5 godine imali niz i sportskih inspekcija, proračunskih nadzora, komercijalnih revizija. Mi imamo i naša tijela koja prate naš rad. Nažalost, ali na nesreću onih koji su se nadali ili željeli nečemu, ništa se nije otkrilo. Jer se nema što otkriti. Dakle, ja odgovorno tvrdim da se Hrvatski olimpijski odbor kao krovna institucija apsolutno odgovorno ponaša prema onime što dobije iz države, dakle prema proračunskim ili državnim sredstvima. I ponovo naglašavam, ako je netko spreman nešto dokazati, ja moram odgovarati. Ono što također želim reći, što pokazuje realizacija ovog projekta, ali realizacija svih programskih aktivnosti nacionalnih saveza, ako u našem konačnom izvješću na kraju svake godine se utvrdi da je postotak realizacije negdje oko 95-96% u odnosu na plan, u odnosu na naše članice. Mislim da nema niti jedne firme u Hrvatskoj koja se može ponositi sa time da na takav način djeluje u prostoru sporta.